Hello everyone. Hello. Wait. Hello everyone. And that was supposed to be Hello Vietnam. Hello everyone. I hope you're having a wonderful day. Today, we're going to focus on the verb to go, one of the most frequently used verbs in the Croatian language. We'll look at how to use it in various situations, which will definitely come in handy. From now on, I will try to speak mostly in Croatian to force you to listen and adapt to unknown vocabulary so that you can pick up more of the language as you go. Subtitles are available, so you can always turn them on or off. Now let's learn something new. To go. Ići. Glagol ići. Pozdrav svima. Danas ćemo se usredotočiti na glagol ići, jedan od najčešće korištenih glagola u hrvatskom jeziku. Pogledat ćemo kako ga koristiti u različitim situacijama, što će vam sigurno dobro doći. Ovaj video će vam pomoći naučiti osnovne oblike glagola ići i kako ga koristiti u svakodnevnom govoru. Idemo naučiti nešto novo. Počnimo s 3 glavna vremena: sadašnje, prošlo i buduće. Sadašnje vrijeme, prošlo vrijeme i buduće vrijeme. Sadašnjost, prošlost i budućnost. Sadašnjost, present, prošlost, past, budućnost, future. Ja, ti, on, ona, ono, mi, vi, oni, one, ona. Ja idem, ti ideš, on ide, ona ide, ono ide. Mi idemo, vi idete, oni, one, ona idu. To keep it more simple, we'll just use ja, ti, on, mi, vi, oni. Ja idem, ti ideš, on ide, mi idemo, vi idete, oni idu. Sadašnje vrijeme koristimo kada govorimo o nečemu što se događa sada ili općenito. Na primjer, ja idem u školu svaki dan. Ja idem u školu svaki dan. Idem is used, se koristi sa ja, with ja, only with ja. Therefore, you don't have to use ja. It is enough to say idem u školu svaki dan. Ideš u školu. Idem u školu. Idem u školu svaki dan. Svaki dan idem u školu. But you are free to use ja, ti, on, mi, vi, oni. Možete koristiti ja, ti, on, mi, vi, oni. Ja idem u školu svaki dan. Prošlost. Ovo smo već naučili. Ja sam, ti si, on je, mi smo, vi ste, oni su. Verb to be. Ja sam išao, ti si išao, on je išao, mi smo išli, vi ste išli, oni su išli. Išao, išli. Ja sam išao.
budućnost. Ja, ti, on, mi, vi, oni. Ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će. Ću, ćeš, će, ćemo, ćete, će. It's kind of a tongue twister. Ja ću, ti ćeš, on će, mi ćemo, vi ćete, oni će. Ja ću ići, ti ćeš ići, on će ići, mi ćemo ići, vi ćete ići, oni će ići. Ići, ići, ići. Ićići. Did you know there's a place, Ićići, near Opatija? One more time. Ja ću ići, ti ćeš ići, on će ići. You can also say ići ću, ići ćeš, ići će. Ići ćemo, ići ćete, ići će. Isto je i za prošlost. Išao sam, išao si, išao je. On je išao. Išli smo, vi ste išli, išli ste. Išli smo, išli su. Ići ću, ići ćeš. Ja idem, ja sam išao, išao sam. Ja ću ići, ići ću. Ti ideš, ti si išao, išao si. Ići ćeš. On ide, on je išao, ići će. Mi idemo, mi smo išli, išli smo. Mi ćemo ići, ići ćemo. Vi idete, išli ste, ići ćete. Vi ćete ići. Oni idu, oni su išli, oni će ići. Ići će. Ići gdje? Gdje će ići? Ići u... Koristimo u kada govorimo o ulasku u neku zgradu ili instituciju. Na primjer, idem u školu. Idemo u trgovinu. Idem u školu. Idemo u trgovinu. Ići na. Kada koristimo na, obično govorimo o sudjelovanju na događajima ili posjeti nekom otvorenom ili većim mjestima. Na primjer, idemo na more. Ja idem na more. Ja i ti idemo na more. Ideš li na koncert večeras? Ne, idem na more. Ekstra. Idem na more. Idem ja na more. Ideš li na koncert večeras? Ideš li na koncert večeras? Ideš li večeras na koncert? Ideš li ti večeras na koncert? Da, ja idem na koncert. A ti? Ići kod. Kod koristimo kada govorimo o posjeti nekoj osobi, bilo u njihovom domu ili na radnom mjestu. Idem kod doktora. Ideš kod Ivana? Da, idem kod Ivana.
Idem kod doktora. Kod koga ideš? Idem kod Ivana. Gdje ideš? Ideš kod Ivana? Da, idem kod Ivana. Ringi, dingi, dingi, dingi. To je to. Vježbajte ove izraze i pokušajte ih koristiti u svojim rečenicama. In next lesson, we will practice verb to go with more examples. Until then, želim vam ugodan dan.